Dakle, mjere aktivne politike zapošljavanja nisu političko pitanje, nego je ono prvenstveno pitanje struke, samo politika omogućuje da će, da li će oni zaživjeti ili ne. Vidjeli smo dva glavna problema iz kojih smo krenuli i strateški u ciljeve i aktivnosti. Prva je stvar da su mjere i sam prikaz dosadašnjih mjera bile potpuno nerazumljive, kako za nezaposlene, tako i za poduzetnike, i kad ih pitate, zapravo imate popis 40 ili 50 mjera, naš cilj redefiniranja je da se one stvarno skupe u njih 7 i jasno definiraju i prikažu kako poslodavcima, tako i na zaposlenim osobama, budući da su oni upravo usmjereni na različite kategorije nezaposlenih osoba i prilikom korištenja prema određenom dijelu branši, odnosno poslodavaca. S druge strane, evaluacija aktivnih mjera zapošljavanja je pokazala da one imaju određeni nedostataka i da treba ići u smjeru koji je tržišno orijentiran. Dakle, neke od mjera treba poboljšati, neke od njih treba bitno redefinirati, a neke nove treba uvesti s obzirom na situaciju na tržištu rada. To je prvenstveno mjere koje su vezane za edukaciju za poznatog poslodavca u deficitarnim zanimanjima, gdje je cilj da zapravo imate potrebe poslodavaca i da brzo na njih morate odgovoriti. To se naročito odnosi na deficitarna zanimanja, dakle od visokostručnih kao što su programeri ili slično, pa do onih koji su nam se pokazali na tržištu rada u zadnje vrijeme deficitarnih, kuhara, konobara i slično, pa do onih djelatnosti zbog kojih smo morali ove godine posegnuti za 1700 uvoznih dozvola. Dakle, jednostavno je cilj redefinirati i učiniti mjere razumljivim i uskladiti ih prema potrebama tržišta rada.